Dobar dan, ja sam Nataša Srdoć, predsjednica i suosnivačica Adriatic instituta za javnu politiku. Prema indeksu ekonomske slobode za 2016. godinu, kojeg zajednički objavljuje Heritage Foundation i Wall Street Journal, Hrvatska je pala za ukupno 22 mjesta, sa 81. na 103. mjesto od ukupno 178 ocijenjenih zemalja svijeta. Zemlje koje imaju viši nivo ekonomske slobode ostvaruju veće ekonomske i društvene koristi. Viši nivo ekonomske slobode vodi ka bržem ekonomskom rastu, većem dohotku po stanovniku, niže stopi siromaštva i višem nivou ljudskog razvoja, mjereno s dužim životnim vijekom, višim nivom pismenosti, boljim obrazovanjem i općom kvalitetom života, uključujući bolju zaštitu okoliša. Posebno važno za Hrvatsku je da viši nivo ekonomske slobode vodi ka većoj demokratizaciji. Ekonomska sloboda omogućuje ljudima da preuzmu veću kontrolu nad svojim životima i dođu do potrebnih ekonomskih sredstava s kojima mogu izazvati ukorijenjene interesne grupe i boriti se za političku moć. Hrvatska je zabilježila najveći pad ukupnog rezultata u godini dana od svih zemalja u Europi i druge po redu u najvećem padu rezultata u svijetu, odmah iza Malawi koji je pao za 3 boda. S padom od 2,4 boda u godinu dana i s ukupno ostvarenih 59,1 bod, Hrvatska se vratila u kategoriju uglavnom neslobodnih ekonomija svijeta. Pogoršanja u državnoj potrošnji od čak 12,8 boda, zaštiti vlasničkih prava i slobodi ulaganja od 5 boda, fiskalnoj, monetarnoj i radnoj slobodi prevagnula su u odnosu na poboljšanja u poslovnoj i trgovinskoj slobodi. Po radnoj slobodi Hrvatska je na dnu svijeta, na 166. mjestu od ukupno 178 ocijenjenih zemalja. S državnom potrošnjom od 47% bruto domaćeg proizvoda, proračunskim deficitom od 5% i 85% javnog duga, Hrvatska se svrstala među 20 najgorih zemalja svijeta, na 159. mjesto od ukupno 178 zemalja. Hrvatska je također nekonkurentna sa svojim poreznim sustavom. Visoki porezi na dohodak, 40% na osobni i 20% na dohodak poduzeća, te porezno opterećenje od 30,4% bruto društvenog proizvoda svrstava Hrvatsku na 138. mjesto u svijetu. Hrvatska i dalje ostaje ocijenjena represivnom, najgorom ocjenom, znači represivne ekonomije u kategoriji vlasničkih prava, slobodi od korupcije, državnoj potrošnji i radnoj slobodi. Pošteni inozemni ulagač i domaći poduzetnik koji će vidjeti samo ove 4 kategorije neće se usuditi ulagati u Hrvatsku. Pošteni ulagač bi mogao prokomentirati ove kategorije na sljedeći način. Ukoliko uložim u Hrvatsku, vlasti me mogu tražiti mito, mogu mi zaustaviti projekt, moja investicija se neće uspjeti ostvariti u traženom roku, što će ugroziti moju sposobnost vraćanja duga. Ukoliko moram probleme rješavati na pravosuđu, ne mogu se osloniti na vladavinu prava i nezavisno pravosuđe. Moje zakonsko pravo može biti ugroženo djelovanjem političara koji ne poštuju zakone i koji su iznad vladavine prava. Političari mogu utjecati na suce, a i sudski se proces može odugovlačiti u nedogled. Uz ovakvu neodrživu i neodgovornu državnu potrošnju vrlo je izvjesno da će porezno opterećenje rasti, što će se negativno odraziti na moje ulaganje. Neću moći zaposliti nove ljude, jer uz ovakvu neizvjesnost nemoguće je planirati. Nivo radne slobode mi kaže da rizik neizvjesnosti nosim samo ja, te ukoliko dođe do zastoja u mojoj investiciji i daljnjoj proizvodnji, odnosno pružanju usluga, neću biti u mogućnosti otpustiti zaposlenike kada to bude morao učiniti. Uz ovakve ocjene ekonomske slobode Hrvatska ne može privući privatna ulaganja, povećati zaposlenost i ostvariti ekonomski rast, povećati bruto društveni proizvod po stanovniku, odnosno ostvariti viši životni standard građana. Svih 10 kategorija ekonomske slobode i u domeni državne politike i zakonodavnim okvirom i javnom politikom
politikom mogu se postaviti temelji za povećanje ekonomske slobode građana. Prvo, uspostaviti nezavisno pravosuđe, zaštititi vlasnička prava i vladavinu prava. Drugo, iskorijeniti korupciju. Treće, smanjiti porezni teret građanima. Četvrto, smanjiti državnu potrošnju. Peto, omogućiti nesmetanu registraciju, poslovanje i zatvaranje poduzeća. Šesto, omogućiti zaposlenicima i poslodavcima slobodu ugovaranja uvjeta rada. Sedmo, održavati stabilnost cijena kroz nisku inflaciju i prepustiti tržištu formiranje cijena. Osmo, eliminirati carinska davanja i necarinske barijere. Deveto, omogućiti ulaganja u sve sektore domaćim i stranim ulagačima bez prepreka. I deseto, omogućiti veću konkurentnost financijskog sektora i potaći razvoj tržišta kapitala. Pretpostavka za provođenje svake od navedenih mjera je vladavina prava. U svakoj od ovih mjera isti zakoni vrijede za sve građane i niti jedan pojedinac nije iznad zakona. Pogodovati se ne može niti jednom pojedincu, odnosno vlasniku ili vlasnicima tvrtki. Pokušaj korupcije se mora strogo kažnjavati. Hrvatska treba stvoriti uvjete napretka za sve građane. Biće nam drago ukoliko podijelite ovaj video putem vaših društvenih mreža. Hvala vam lijepo.